Prije 3 godine potpisali smo ugovor, evo ugovor ističe tamo 12.4. Sve u roku, krećemo u probni rad. Gospodin Peršurić se potrudio osigurati lijepo vrijeme, hvala vam na tome. Ali neću puno dužiti i želim samo kazati da je Istarska županija, dakle, svoj plan navodnjavanja izradila još 1998. godine i da smo bili po tom pitanju prva županija u Republici Hrvatskoj. Imamo jedan sustav navodnjavanja u Valturi, ovo je drugi, doista velik. Zašto je to nama bitno? Dakle, mi smo se kao županija odredili ka putu izvrsnosti. Mislimo da smo naprosto premali da bi mogli imati prosječnu kvalitetu proizvoda i držim da doista na području poljoprivrede, kad govorimo o našim poljoprivrednim proizvodima, možemo biti ponosni i na naše maslinare i na naše vinare. I to je poklon Istarskoj županiji, ali prije svega našim građanima i našim poljoprivrednicima. Hvala vam. Evo, ja vam upućujem najsrdačnije pozdrave u ime ministrice poljoprivrede, gospođe Marije Vučković, i posebno me veseli što mogu biti njen izaslanik kao posebni savjetnik i svjedočit završetku ovih radova. Ovo je još jedan projekt, jedan poticaj u pravcu stvaranja novih kvaliteta, novih izvrsnosti po kojima je Istra poznata, od maslinovog ulja, od vina, od svih drugih proizvoda, i ja vjerujem da će se sa takvim projektima nastaviti dalje. Metar navodnjavanih površina veća je šansa za povećanje produktivnosti rada naših OPG-ova, odnosno naših poljoprivrednika. Ovaj drugi sustav navodnjavanja na području Istarske županije, ja sam uvjeren, biti će dodatni zamašnjak kako za razvoj poljoprivrede, tako i za sinergiju poljoprivredne proizvodnje s jedne strane, s druge strane turizma, koji je okosnica razvoja Istarske županije, i u konačnici samim time dati doprinosi za razvoj Hrvatske kao ekonomije i domaćeg turizma u cjelini. Započinje postupak njezina punjenja. Molim govornike da pokrenu sustav. Zašto ne bi to da? Nešto se čuje. Da, dron.